na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, u studiju Laganini i Požege su dvije profesorice s ekonomske škole Požega, Jelena Kovačević i Martina Budimir. Evo, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobar dan. A zapravo tema našeg razgovora u ovom prvom dijelu je jedna fantastična vijest. Vas dvije ste organizirale jedno međunarodno natjecanje. Evo, po prvi puta je ekonomska škola Požega zapravo bila domaćin, ali vi imate bogato zapravo iskustvo u međunarodnim natjecanjima, je li tako? Pa da, evo, ja osobno recimo s učenicima od 2005. godine provodim različita, odnosno sudjelujem na različitim međunarodnim natjecanjima i projektima i to poprilično uspješno. Na taj način motiviram učenike zapravo za učenje jezika, ali evo, postali smo dio Europe prije Erasmusa i prije nego što smo mogli sudjelovati na službenim projektima. A što se tiče Erasmus Plusa, tu će kolegica više reći. Ja. Dakle, nekako to dosadašnje iskustvo mi je bila zapravo i inspiracija da pokrenete osobno jedno natjecanje. Pa da, evo, zapravo prva misao je bila nakon provedenog seminara u našoj školi obrazovanje o Europskoj uniji koji je organizirao Forum za slobodu odgoja, napraviti nešto zapravo, nakon svakog seminara pokušam napraviti nešto što će ostaviti trag i da taj seminar ne bude bez veze i uzalud. I evo, Jelena i ja smo se nekako zbližile preko projekata i razmišljale što bismo mogli pokrenuti povodom Dana Europe, jer smatramo da taj dio recimo nije u našoj županiji, možda ne šire baš toliko zastupljen. Imamo Europski dan jezika i različite druge manifestacije događaje, a Dan Europe zapravo ostao nepokriven. I dugo smo razmišljale, mislim, čini mi se možda čak više od 2 godine na koji način to oblikovati i što napraviti. I onda se Jelena sjetila zapravo, s obzirom da sudjelujemo stalno na nekim natjecanjima, da bismo mogli možda mi, možda imamo dovoljno iskustva same organizirati neko natjecanje, jer znači u organizaciji smo donekle iskusne, znamo što se traži na tim natjecanjima, koji bi trebali biti kriteriji, a evo, prvenstveno Jelena ima jako puno kontakata širom svijeta, pa smo znali da ćemo moći privući i kolege i kolegice iz cijelog svijeta da se uključe sa svojim učenicima u natjecanje. Evo, Jelena, možda da nam pojasnite kako je to natjecanje bilo koncipirano, od koje sve imao pravo sudjelovati, što ste sve zahtijevali od natjecatelja i u konačnici kako ste zadovoljni odazivom i sa rezultatima. Ovako, krenuli smo osmišljavati plan i program natjecanja, sastavili smo detaljne propozicije, odlučili smo da ćemo provesti natjecanje u 2 kategorije, znači za djecu od 10 do 14 godina i za mlade od 15 do 19 godina. Tema natjecanja je bila proslavimo Dan Europe, odnosno čestitajte Europi rođendan. Tako da je prilično široka tema u kojoj su se mogle uključiti zemlje, dakle, koje nisu članice Europe ili Europske unije, jer smo tako objavili u pozivu, ne trebate biti član Europske unije kako biste čestitali nam rođendan, jel, cijelom kontinentu ili samoj Uniji. Učenici su mogli sudjelovati na natjecanju tako da su izradili plakat, poster, crtež, snimili kratki film, pjesmu i sve to skupa su trebali poslati, odnosno njihovi profesori mentori, do 30.4. kad je natjecanje u stvari završilo. Ja sam si mislila da ako dobijemo 10 radova na natjecanje da će to biti super. Znači, imat ćemo prva 3 mjesta u svakoj kategoriji, to je 6 radova i ovo će biti ono. Međutim, radovi su počeli pristizati i sjećam se jednom prilikom kad smo gledale prijavnice, kaže Martina, ja neću biti zadovoljna dok nećemo imati 100 radova. Meni je tad činilo se to nedostižno, međutim, evo, pristigao je 131 rad na natjecanje iz 14 zemalja, iz 3 kontinenta. Tako da stvarno mogli bismo reći da je preraslo granice Europe. Dakle, niste imali lak zadatak odabrati najbolje od najboljih. Pa evo, ja sam već nekoliko puta rekla, zapravo to je bio najteži dio posla. Znači, trebalo je pripremiti natjecanje, trebalo je zapravo sve propozicije i, znači, vizuale, pozive osmisliti na oba jezika, pošto su radni jezici natjecanja engleski i njemački. Kolegica Jelena je profesorica engleskog, ja sam profesorica njemačkog i htjeli smo zapravo ne samo promicati europske jezike, nego potaknuti učenike i da zapravo se bave stranim jezicima, da više rade na svom znanju stranog jezika. Dakle, nakon tog svog pripremnog
posla, reklamne kampanje, kontaktiranje različitih institucija, zbog nagrada, zbog promocije natjecanja, taj dio određivanja pobjednika je po meni bio najteži zato što je došlo toliko kvalitetnih radova da je bilo jako, mislim, bilo je radova koji su se isticali, ali jednostavno smo mi na to natjecanje gledali kao na neko svoje dijete i htjeli smo možda nagraditi više učenika, ali smatramo da je više učenika zaslužilo dobiti nagradu, tako da smo na kraju osim ove prve tri nagrade obje kategorije podijelili 6 posebnih priznanja. Znači oni neće nikakvu materijalnu nagradu dobiti, ali evo, imali su tu čast da dobiju posebno priznanje, da ipak znaju da su se isticali spram ostalih. Jel? S tim da kažem, svi su zapravo pobjednici, jer radovi su, pa čak i oni, znači, koji su možda sklepani u zadnji čas, opet su imali svoju poruku, svoju vrijednost i mislim da pogotovo ovo doba pandemije, da je jako teško zapravo uopće učenike motivirati da se aktiviraju oko bilo čega, pogotovo da nešto dodatno naprave van nastave i to na stranom jeziku. Tako da, bilo je teško, ali odabrali smo i čini mi se po povratnim informacijama, s obzirom da smo se držali kriterija koje smo zadali, da smo dobro odabrali. Evo, Jelena je u jednom trenutku rekla da djeca nisu morala biti, dakle, iz zemalja članica Europske unije. Ja sam negdje pročitala da ste imali čak sudionike iz Vijetnama, tako da onako stvarno možemo vam reći svaka čast. Što će se sad događati s tim radovima? Mogu li se oni negdje online vidjeti? Jelena je, evo, uz sve tehničke poteškoće koje možete zamisliti, namontirala video izložbu sa svim radovima. Ja sam, recimo, odradila onaj pripremni dio sortiranja radova, imenovanja i slično. Onda je to Jelena se posložila i video izložba je zapravo dostupna na YouTube kanalu Ekonomske škole Požega i na Facebook stranici natjecanja. Zapravo Facebook stranica opet vodi na YouTube kanal, tako da se može pogledati i izložba sa svim radovima, sa radovima koji su dobili posebno priznanje i koji su nagrađeni i zapravo sa pozdravnim govorima svih relevantnih osoba koje su zadužene zapravo za učenje stranih jezika u Hrvatskoj. Dostupna je i ceremonija dodjele nagrada, odnosno proglašenja pobjede u jednom drugom, znači, video zapisu, gdje je onako simpatično, evo, kažem, nakon te podjele ja sam bila baš ispunjena pozitivnim emocijama, čini mi se i Jelena, jer smo stvarno dobili toliko iskrenih i pohvala i zahvala zapravo, da smo imali osjećaj da smo napravili nešto veliko i nešto dobro. Evo, jedna nastavnica je čak rekla da se osjeća na dodjeli kao na dodjeli Oscara. I svi smo imali tremu i bilo je tu nekih šeprtljavosti i nespretnosti, ali mislim da je na kraju ispalo jako lijepo, pa možda i taj dio zgodan za pogledak, ako neko bude imao volju i želju. Evo, mi ćemo onda pozvati naše slušatelje da potraže taj video zapis na vašem YouTube kanalu Ekonomske škole Požega. Evo, u našoj emisiji pričali smo, dakle, o međunarodnom natjecanju kojeg su pokrenule učiteljice Jelena Kovačević i Martina Budimir. Ekonomska škola Požega je bila domaćin. To je onako posao koji je vama dodatni posao, jel tako? Ali zbog tih dodatnih poslova zapravo nekako i Ekonomska škola Požega dobiva na važnosti. Jer evo, svjedoci smo da su i škole nekako na tržištu i da se morate boriti za svakog učenika. Tako da ovakva natjecanja i Erasmus projekti, to je ona dodatna vrijednost škole. Apsolutno, većina ovog posla je volonterska i to ne može raditi svako. Taj posao se ne može ni platiti na kraju krajeva. Da, prilično smo aktivni, dobili smo već drugu godinu za redom titulu EdWinning škole, zatim smo škola ambasador Europskog parlamenta, sudjelujemo u Erasmus Plus projektima, još uvijek ih i ove školske godine imamo 4. Prijavili smo, evo, prije tjedan dana, čini mi se, kliknuli dugme predaj prijavu, prijavili smo jedan projekt za nastavnike, to nam je prvi takav, sve do sad smo radili isključivo za učenike, kako bi se i nastavnici mogli usavršavati. I da, evo, jedan Erasmus projekt nam ove godine završava, odradili smo u sklopu toga u zadnjih godinu dana, odnosno ovo proljeće u ožujku, predzadnju mobilnost koju je bio organizator Rumunjska škola. I u ponedjeljak, dakle 24. petog, posljednja mobilnost, virtualna mobilnost u sklopu projekta Moja kultura, tvoja kultura, naša kultura, već smo promovirali taj projekt i kod vas. I to je to. I onda, evo, ako sve bude dobro, sljedeće školske godine imat ćemo još puno posla, još puno putovanja, puno novih poznanstava, zanimljivih projekata, tako da stvarno je škola koja nudi veliku vrijednost, veliku dodanu vrijednost uz naravno redovitu kvalitetnu nastavu koju naši nastavnici održavaju.
Evo, morali ste se prilagoditi ovoj COVID situaciji koja nažalost traje već drugu godinu za redom, tako da dosta toga što se trebalo možda otputovati moralo je biti nekako određeno, evo sami ste rekli, virtualnim putem. Da, često puta bude i teško ili teže bude motivirati učenike jer zasigurno su im putovanja velika motivacija. Međutim, ima jedna grupica entuzijasta koji se redovito javljaju, koji sudjeluju, koji vole poznanstva, koji vole prezentirati. Osim Erasmus projekata, rekla sam već, mi smo aktivni u e-twinning projektima, tako da ove godine čini mi se da imamo preko 20, može biti sve skupa kao cijelo nastavničko vijeće, projekata na e-twinning platformi. I u sklopu jednoga sam također imala entuzijaste koji su sudjelovali i u debatama, ne znam, imali smo ljudska prava nedavno, temu razmjena pisama, organiziramo razmjenu pisama, imali smo do sad, mislim da nam je jedna koverta otišla za Kolumbiju. S Poljskom smo već razmijenili nekoliko koverti. Ja bih samo htjela reći da ovo što je Jelena rekla, znači da smo i škola ambasadora Europskog parlamenta, što je evo kolegica Lidija Gesman i ovaj Mina Dusper jako uspješno provode u školi i e-twinning škola, da zapravo to jako puno znači ne samo našim učenicima koji to prepoznaju, nego zapravo i kad se pokušamo obratiti za potporu u vezi ovakvih stvari kao što naše natjecanje. Znači, gdje god smo naveli da smo škola ambasadora Europskog parlamenta ili koliko smo aktivni, to je zapravo ostavilo dojam i na ono koji treba odlučiti hoće li nam dati potporu u obliku nagrade ili pozitivnog mišljenja, tako da evo, to jako puno znači i kad se uspoređuju škole na razini države, znači mislim da taj status nije lako zaraditi, a ako ga se već ima, da svakako znači donosi samo dobro. Evo, što se tiče onog što ja radim, recimo sada malo privatiziram, znači sa učenicima sudjelujem u međunarodnim natjecanjima koji nisu Erasmus Plus. U Erasmus Plus se rado odazovem i pomognem. Evo, postala sam malo aktivnija recimo u e-twinningu, ali ono što ja radim su uglavnom međunarodna natjecanja vezana uz Njemačku ili uz njemački jezik. I evo, nedavno smo dobili jedno veliko priznanje, učenica Gabriela Kopić je osvojila pobjedničku nagradu na jednom velikom međunarodnom natjecanju u Njemačkoj. Tako da i to isto motivira i učenike da više uče strani jezik, ali kad se upisuju u školu, ja vjerujem da ima utjecaja na odluku hoće li upisati našu školu ili neku drugu. Pogotovo kažem Erasmus Plus gdje se više putuje i to je zapravo naglasak je u zadnje vrijeme na Erasmus Plus je stvarno ne znam koliko djece je prvi put letjelo zrakoplovom, prvi put otišlo u neku stranu zemlju i komuniciralo na stranom jeziku u živo, tako da mislim da to jako, jako puno znači za motivirati učenike da se upišu u našu školu. Što vas motivira? Evo, rekli smo sve to zapravo vaš volonterski rad, ali to je jako puno posla. Evo, ljudi ne znaju, svaki taj Erasmus projekt to su mjeseci zapravo rada, da biste ga dobili, da biste ga realizirali kasnije, da biste ga i opravdali, tako i za vaša natjecanja morate raditi s učenicima van nastave i tome slično. Što vam je nekako motivacija? Ja se sjećam prošlo već ohoho godina kad mi je profesorica Gersman dolazila u studio i kad je rekla, jednom kad vidiš taj osmijeh na njihovim licima i kad nekako osjetiš šta su proživjeli, ne možeš se više vratiti i onako stati za katedru i doslovno samo predavati. Istina, pa to je vjerojatno ovisi o karakteru osobe koja takve stvari provodi, jer mislim da ne znamo drugačije, jer stalno tražimo neke nove izazove, znači vjerojatno smo i sami ili možda čak i kompetitivni radoholičari, ne znam što bih još rekla, lude. Uglavnom, znači ono što je najvažnije, meni je, kažem, najveća motivacija potaknuti učenike da uče njemački jezik, jer njemački jezik sam po sebi nije omiljen, znate da primat ima engleski u zadnje vrijeme i kad znači učenik sudjeluje u nekom kreativnom natjecanju koji nije direktno vezano uz njemački, pa onda sljedeći put, na sljedeće godine radi više i u predmetu, uči više njemački jezik, onda zapravo kad ih pitate kako to da je došlo do te promjene, kaže pa sad me sram da ne radi mi njemački. Tako da i to kad vidite tu njihovu sreću, ili ne znam, kad je mala Gabriela neki dan vrisnula od sreće i zaplakala, evo, upravo što je kolegica Lidija rekla, to ne može ništa zamijeniti. Jednostavno imamo potporu svoje i ravnateljice, ali i svoje obitelji, jer mislim da tu i obitelj veliku žrtvu daje. Ako nemate majku za praznike, nemate majku za vikend, onda vam se neke druge kolegice čude što preko vikenda radite. Mislim da tu trebate imati, stvarno se trebaju složiti i karakter i potpora škole i potpora
znači cijele obitelji i želja zapravo da usrećite te divne, mlade, kreativne ljude za koje se stvarno isplati uložiti dodatno truda. Zahvaljujući takvom vašem radu, vi tim mladim ljudima nekako otvarate vrata u jedan drugi svijet. Evo, ja imam primjer recimo svoga sina koji zahvaljujući, ne znam, web grupi profesora Mikolčevića jednostavno usmjerio se i odabrao fakultet koji nema nikakve veze s njegovom srednjom školom, ali to mu je bilo nekakav okidač i doslovno taj prozor u drugi svijet. Ja sam rekla, evo, mogu mu samo onako spomenik dići koliko ga je motivirao, jer oni su bili ti, svake subote su bili na nekakvim projektima, radilo se i do kasnih noćnih sati na projektima i čuda su napravili, Aureus, Pons, Geocaching, evo svi znaju za te uspjehe tehničke škole, tako da je taj vaš rad zapravo neprocijenjiv. Da, imali smo i mi takvih slučajeva gdje su učenici baš kroz Erasmus u stvari spoznali neke svoje talente i usmjerili se u tu stranu i danas studiraju nešto što nisu možda prije Erasmusa ni mislili, a sad su uspješni u tome. Definitivno, mislim, to je iskustvo koje vas mijenja. Znači, mijenja nas odrasle ljude, a pogotovo ne tu djecu. To su uspomene koje se stvarno pamte cijeli život. Mogu ja još najaviti još jedan, recimo, događaj koji imamo u 6. mjesecu. Ćemo imati u suradnji s Gradskom knjižnicom i s udrugom Fokus. Doći će petero mladih Amerikanaca, studenata koje ćemo provesti našim gradom. Dakle, naši učenici hoteljersko-turističkog usmjerenja će im biti turistički vodiči, provest će ih kroz grad, pokazati novu knjižnicu, tamo ćemo održati neke vježbe, jezične diskusije i to je jedna zanimljivost i jedna dodana vrijednost još. Evo, i za sam kraj naše današnje emisije moram iskoristiti priliku, s obzirom da je školska godina se bliži kraju, osmaši trebaju odlučiti koju srednju školu upisati. Naravno, mi u ovoj emisiji promoviramo Ekonomsku školu Požega. Ja ću prvo reći da nijedna škola nije savršena i možda ćete čuti o ekonomskoj školi da se držimo pravila se dobro držati, ili da svaku drugu subotu idete u školu, ali na stranu sve to, znači, ja bih rekla ovako, kao bivša gimnazijalka, znači mogu usporediti, neko vrijeme sam radila u gimnaziji, rekla bih da nećete pogriješiti ako odaberete i ekonomsku školu, zato što ćete imati prilike sudjelovati u ovakvim kreativnim projektima, imat ćete prilike baviti se i nekim svojim hobijima i svojim strastima, svojim ljubavima, razvijati se kao osoba i evo, mi ćemo se truditi i dalje otkrivati vaše talente, jer mislim da je to ono što vrijedi, osim onog akademskog znanja koje ćete steći u svakoj školi, znači ovisi koju struku ili koji smjer odaberete. Mislim da je važno da i radite na nekim svojim prednostima i nekim svojim dodanim, recimo, vrijednostima i kvalitetama, to ćemo sigurno pokušati otkriti u ovoj školi i poticati u tome da ih razvijate. Sve potpisujem, nemam više šta drugo reći. Ja ću vam zahvaliti na dolasku u naš studio i na današnjoj emisiji, još jednom čestitati na svim vašim uspješnim projektima i poželjeti da ih u budućnosti bude što više. Evo, ovu je današnju emisiju naši slušatelji mogu potražiti na našem YouTube kanalu Laganini FM Požega, emisiju uredila Daniela Oras. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo stanje na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.